Poštovani gledatelji, dobar dan, gledate još jednu emisiju Zdravi bili Dalmacijo. Gosti današnje emisije su Julio Žuvela i Neno Munitić. Porazgovarat ćemo prije svega o picigenu, omiljenoj rekreaciji svih Splićana te nematerijalnim kulturnim dobrom našeg grada, dok ćemo u drugom dijelu emisije s gospodinom Munitićem najaviti 10. po redu Omiš Guitar Fest. Uz to posjetili smo i solinske vatrogasce koji su nam dali uvid u to kako izgleda njihov jedan radni dan za vrijeme ove požarne sezone. Kao i uvijek imamo i bogat glazbeni program, a prvo krećemo sa vremenskom prognozom za sutra. Sunčano i vruće. Na večer i osobito tijekom noći, na nedjelju sa sjeverozapada porast na oblake. Lokalno s pljuskovima i grmljavinom koji mogu biti izraženi. Vjetar slab i umjeren jugozapadni, u Slavoniji i Baranji jugoistočni, a krajem će dana u središnjim predjelima zapuhati sjeverni vjetar, prolazno i jak. Na Jadranu će nakon jutarnjeg burina danju puhati slab do umjereni jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka od 14 do 19, na Jadranu od 20 do 24, najviša dnevna uglavnom od 30 do 35 Celzijevih stupnjeva. Da si barem tila čut, gledat ispred sebe drito, shvatila bi moja tugo kako sam te voli ludo. Gledala si stalno iza, patila u sebi kuco, nisam smija pitat ništa da izgubi ja te ne bi. Štorija je stala, zamukla je pisma, siti me se nekad, barem ka kumpanja. Život teče dalje, skuplja mrve sliče, uspomene na te još me uvijek liče. Štorija je stala, zamukla je pisma, siti me se nekad, barem kak umpanja. Život teče dalje, skuplja mrve sliče, uspomene na te još me uvijek liče. Volija sam naše priče, nako tiho ispod glasa, utreno kad bi se smeja i osta bez kompasa. Svatija sam moja lipa, da te svako malo gubi. Dovidova pismo moja, u mislima te ljubi. Štorija je stala, zamukla je pisma, siti me se nekad, barem kad kumpanja. Život teče dalje, skuplja mrve sliče, uspomene na te još me uvijek liče. Štorija je stala, zamukla je pisma, siti me se nekad, barem kad kumpanja. Život teče dalje, skuplja mrve sliče, uspomene na te još me uvijek liče. Uspomene na te. Još me uvijek.
I evo nas natrag, dragi gledatelji. Moj prvi gost danas je gospodin Julio Žuvela iz ekološkog društva Picigin. Prije svega, gospodine Žuvela, hvala vam puno na dolasku u emisiju. Hvala vam. Evo, možemo li reći zapravo sezona Picigina je u punom jeku, iako je već sredina kolovoza, no zapravo za vas sezona nikad ne završava s obzirom kako se igra cijele godine. Kako izgleda ovogodišnji, možemo reći, korona Picigin? Pa evo, koliko smo mi u pripravnosti, mi se uvijek držimo toga ostojanja 2, 3, 4, 5 metara, jel tek tako da nas nije baš poremetila taj, ta promidžba te bolesti, ali dobro, mi smo opet nekako u toj samoizolaciji, možda je plaža i najbolji odgovor na sve to. Definitivno, igra se na otvorenome, drži se rastojanje, evo i ponijeli ste tu i lopticu sa sobom malo da pokažemo publiku. Jasno, jasno. O čemu je točno riječ. Evo, možete nam za početak malo predstaviti Picigin, iako svi već vjerojatno znaju. Pa, evo, kako bih rekao da to je jedan u biti indikator, jedan vid, ajmo reći, hedonizma nekoga koji se događa u našim glavama, jel te, pak to je malo već grubo za reći, ali jedan stari profesor je rekao da je to jedna institucija otvorenog tipa i da tu svak dođe ko hoće, izađe kad hoće, znači psihijatarska ustanova u biti ta, ali u lijepom jednom dobrom smislu, jer ljudi tu dođu, imaju taj jedan ventil gdje se oni tu izluftaju, dakle igra nema pobjednika, nema pravila. Baza je vic, baza je ta jedna asistencija, ima dosta elemenata možda atletike, gimnastike, no uvijek će vam neko nešto reći, uvijek je neko pametniji od vas, tako da Pa i u tome je draž možda. Pa jasno, jasno, jasno. Uvijek svi kažu, jelika, upametit ćeš se kad ostariš, evo ja još čekam. Pa. Evo, a zapravo Picigin se savršeno uklapao taj dan naš dalmatinski, mediteranski štih, ovo što ste rekli, pogotovo ljeti kad se malo opustimo, malo dignemo nogu sa gasa, što bi se zapravo reklo. Pa je, evo nama ovo ljeto, eto, nažalost dogodilo se to što se dogodilo, ali nama je to pomoglo u smislu da nema toliko više ni ljudi. Prije smo tu ljeto prepuštali tu jednu koncesiju djeci, jeli, igri, no onda bi tu koncesiju opet vratili u 9. 10. mjesecu kad počne škola. Ove godine škola čak izgleda i ranije, tako da eto, nadamo se tom cjelogodišnjem Piciginu. Eto, kako ste vi zapravo počeli igrati Picigin? Što je vas osobno privuklo nekako? Pa ne znam jesam li ja odabrao Picigin ili je Picigin mene. Eto, dogodilo se to davnih 80-ih kad se igrao glavomet. Uh-huh. I onda mi zaintrigirala ta loptica. I prvi put kad sam zaigrao sa tom starijom gardom, što je danas, toga više i nema, danas se miješaju te ali je bilo striktno prije da se igraju stari i mladi, pa kad su me stari, falio je jedan, pa su me pozvali, ja sam od možda strahu poštovanja, sve sam isfalivao, ali sve to ostao sam u toj jednoj starijoj domeni, pa sam bio možda jedini link između toga tih starih i novih piciginaša. Ono što je možda, evo, meni osobno najbolje kod svega što ste već sami rekli, igra se za publiku, igra se za radio, što ste rekli, no opet je glavni cilj ta atrakcija. Znači, opet po tome možemo razlikovati ekipe i znati, možemo to tako reći, ko je najbolji. Pa, to ko je najbolji, to je opet stvar individualnosti. Svaki ima svoj istančan stil, jel te? Ja isto ne mogu neke stvari možda napraviti ko nešto neko drugi može. Ali dobro, opet postoje, ajmo reći, dodavanje loptom i pravi Picigin. Znači, isto kako bih rekao, nema tu nekakva pravila, ali opet se igra kvintet, jel te, na firulama je to važno reći da su oni osvojili jedno svjetsko prvenstvo, skroz drugačiji koncept, znači na našim uvjetima oni igraju u kvartetu, znači u četiri, mi igramo u kvintetu, znači u pet i opet su na našem terenu su izbavili zlato i to je za pohvalu. Eto, sami ste rekli, Picigin je dobio svoje svjetsko prvenstvo od 2013. nematerijalna kulturna baština. Koliko je zapravo Picigin vezan i dio je zapravo ovoga grada i kako je došlo zapravo do organiziranja samog svjetskog prvenstva, kako izgleda taj sistem, možemo reći, natjecanje? Pa eto, mi inače graničimo sa redikulima, ali to je, ja mislim, čak i dobro u jednom smislu da, da ljudi baš i ne prepoznaju koja je to divota dole, jer onda bila bi puna plaža, jasno. Tako da imamo tu čast biti malo luckasti
I, i smatram da to dijete u nama nije niko ubio, zasad, što ja znam, jel? Možda, možda u buduće mi se i opametimo, jel? Ali zasad je fantastično. Važan je, ima tu, kažem, puno padanja, jel te, znači opet nije igra, a igra je, jel te, nije sport, a sport je, znači ima tu strašno elemenata tih gimnastike, atletike. I jedan dan kad izgubite taj strah od padanja, bez ruku, jasno, ovo sve bude plavo, onda shvatite kako je to lako biti. Eto, kako je zapravo Picigin došao u Split? Je li se mijenjao? Kako se razvijao zapravo? Jasno da se mijenjao. Recimo da se prvi put Picigin kao riječ spominje 1920-ih godina prošlog stoljeća. I onda su nastao je taj Picigare ili recimo Picigin. Sad ima dvije strane priče kako je Picigin nastao. Jedna je da je stvarno došla od Picigare, talijanske riječi, jeli, štipkati, igrati se, a druga je da su dva čovjeka lovila ribu, jeli, lovili su piceve u plićaku i onda je more donijelo lopticu i tako su počeli se dodavati i tako je nastao Picigin. I evo, ostao zapravo do današnjih dana. Pa evo, ostalo je, danas stvarno imamo tu mješovito jednu skupinu. I mladi i stari imamo i ženski tim, tako da mi sve podržavamo, da pače, nema nikakoga, nema ljutnje, nema ničega, ja ne znam da se iko dole i potukao, tako da. Eto, ovo sam vas još htio pitati, kako vi određujete pobjednika na tom zapravo svjetskom prvenstvu u Piciginu? Kako znati ko je zapravo najbolje ovako za nas, gledamo sa strane? Pa da, to je jako teško i zahtjevno u biti za, amo reći, to nekako realizirati, jer samo dodavanje je dosadno, a opet kad asistirate onda se griješi, tako da tu naći neku sredinu, jel te, da dodajete i da asistirate, da se onaj tamo opet baci, a jel te, da loptica ostane u zraku. Da bude zapravo i naravno zanimljivo za oko. Eto, i vi ste i član ekološkog društva Picigin, možete li nam malo zapravo predstaviti samo društvo, o čemu je tu točno riječ? Pa evo, društvo već dugi niz godina radi. Imamo te neke gradove prijatelje, ja bih nazvao Medulin, Nin, Susak kao otok, i tamo idemo svake godine. I pa čak smo išli i u Sarajevo, u Beograd, u Crnu Goru. Znači, igrali smo Picigin na tim nekim nemogućim mjestima. Postoji još jedna ideja, sad je to ovako, da odemo u Australiju, imamo jedan dobre prijatelje tamo, nostalgičare, naše ljude, jasno, koji bi voljeli da tamo odigramo u Pertu. Tako da ima tu još par tih projekata koji su nam u glavi, ali svakako mislim da je važno istaknuti da su to ljudi neprofitabilnog posla, da su to nisu profesionalci, da su to ljudi koji dolaze tamo u slobodno vrijeme. A opet u tom svom žanru ima i, ne znam, od liječnika do smetlara, tako da. I to mu i daje zapravo jednu posebnu draž u svemu. Jasno. A prvo da si čovjek i onda kako igraš, pa tek onda šta si pozdanim. Malo ko zna da sam ja akademski slikar, primjer tako. Eto, ja bih vas još samo htio pitati, dakle, rekli ste sami, ovo prošli ste tjedan, dakle, bili to na Susku, imate velike planove za Australiju. Picigin je uspio i postao zapravo simbol grada kao takvog. Koliki je danas, eto, možemo reći, njegov značaj za grad, za kulturu, pa evo i za turizam na kraju priče? Pa je, evo, neki dan su me zaustavili neki Francuzi, pa su me pitali da zašto se ovi ljudi svađaju. A u stvari to je dreka, to je vika, jer moramo galamiti jedne na druge. Ali to je taj jedan vid igre gdje vlada vic, gdje vlada ta sedma sfera koja opet donosi toj igri jednu draž i ljudi možda nakon nekog vremena vide da je to sve zezancija, da ne kažem nešto grublje. Tako je, gospodine Žuvela, hvala vam puno i zapravo vidimo se i na Bačicama, često vas i dođemo snimat, malo uživati sami u odličnim atrakcijama. Hvala vam puno. Hvala vam, eto, svi ste pozvani. Hvala. A nakon Picigina mi prelazimo na vatrogastvo. Ovog smo tjedna posjetili solinski DVD koji su nam dali uvid u to kako izgleda jedan njihov radni dan za vrijeme ove požarne sezone. A u reportaži pogledajte što smo dobroga naučili.
Sredina mjeseca kolovoza obično znači i vrhunac požarne sezone, te zapravo pune ruke posla za naše vatrogasce. O aktualnoj situaciji, pa zapravo i o svim drugim novostima vezani za vatrogastvo, porazgovarat ćemo i upitat ćemo mog današnjega gosta, zamjenika zapovjednika Solinskog DVD-a, gospodina Martina Sliškovića. Evo, gospodine Slišković, prije svega, kako teče ova sezona, koliko ima intervencije? Pa evo, trenutno, znači, požarna sezona je počela 1.6. Znači, do sada brojimo nekih preko 30 požara. Od toga bi valjalo možda istaknuti, ne znam, požar na Braču, od malo većih, požar u Kaštel Sučurcu koji je bio nedavno, vidjeli ste možda već u medijima, požar u Rabljanima koji je također trajao 3-4 dana i ne znam, možda još potraga za nestalom osobom koju smo imali ovdje na području našeg Kozjaka. To su najviše vezane intervencije, te je li velika do sada materijalna šteta ili bilo i ljudski žrtva? Što se tiče intervencija, najviše je trenutno, moram reći, ovih šumskih požara. Također ima i ovih tehničkih intervencija svakodnevno koje se odrađuju, moram reći, uz neko manje zahtijevaju manji vremenski period djelovanja. A kod šumskih požara trenutno, mislim, bilo ih je. Nisu oni, kažem, razmjerom opet kao 2017, tako da neka veća materijalna šteta, ajmo reći, mislim, svaka izgorena stablo šuma je šteta, ali nije bilo u tolikim količinama. Eto, za veliki broj zapravo ljetnih intervencija, grad Solin je osigurao između ostalog i veliki broj vozila i opreme. Evo, nalazimo se ispred jednog od njih, možete li nam malo pojasniti o čemu je riječ, što sve zapravo ovo vozilo sadržava? Znači, kao što ste rekli, za, znači, same intervencije i požare potrebne su vozila i oprema. Trenutno ovo vozilo možda toliko ne služi za ove šumske požare tijekom sezone i to, jer ovo je više tehničko, znači kombinacija tehničkog i navalnog vozila sa duplom kabinom koje nam služi za tehničke intervencije, znači u prometu ili u slučaju požara na nekom objektu stana. Znači, kao što sam spomenuo, primjer za intervencije tehničke u prometu, ovdje imamo, znači, komplet zračnih jastuka visokotlačnih koje nam služu za podizanje nekog objekta manjega, to jest nekog predmeta ili vozila u slučaju da osoba zaglavila ispod vozila. Ovdje imamo hidraulički alat, znači Lukas Marke, koji nam služi za u slučaju prometnih nezgoda kada su auta u malo lošijem stanju nastradala, kada je potrebna naša pomoć da bi otvorili auto ili neki dio otkidali nešto da bi se prišlo ozlijeđenome, znači za pomoć hitnoj službi, znači to su škare za rezanje lima, te razupor koji je služi za, znači, rastvaranje nečega, stvaranje prostora za škare ili dolaska do unesrećene osobe. Ovo je također oprema roll bar, ona se postavlja, znači, ako u slučaju treba pomaknuti vozilo, ono nije u voznom stanju, ili možda, na primjer, kada negdje idemo na intervenciju pa da nam je, moram reći, ograničen pristup, nemamo prolaza do zgrade ili nečega, to se postavlja pod kotače automobila i bez ikakve štete ili čega za navedeno vozilo se može pomaknuti u stranu da mi imamo slobodan prolaz. Nalazimo se u samome vozilu, kaciga smo stavili, skoro smo spremni naravno za teren. Evo, što ovdje imamo iza nas, što sve dobro sadržava jedno vatrogasno vozilo? Znači, ovo je vozilo sa duplom kabinom koje služi za izlaske na tehničke intervencije, bilo u pitanju požara, znači na objektu ili nekog vozila. Iza nas se nalaze vatrogasni izolacijski aparati za zaštitu dišnih organa. Znači, sastoje se od boce, njegovog nosača koji se stavlja, znači, na ramena vatrogasca, plućnog automata koji nam služi za spajanje na masku, gdje, znači, dotok slačenog zraka, te manometar na kojem nam pokazuje koliko nam je ostalo zraka u boci. Znači, to nam služi za, znači, da bi uopće mogli ući u stan ili negdje gdje je veća temperatura, gdje je manji dotok samoga zraka i bez toga ne bi mogli uopće izlaziti na takve intervencije. Evo nas u samome Solinskom vatrogasnom domu. Evo, gospodine Slišković, što je zapravo potrebno da bismo postali dobri, pravi vatrogasci? Pa od početka, znači od rođenja, je potrebna sama ta želja. Većina ta želja dođe preko roditelja i nekih članova obitelji koji su nas u to uvukli. I daljni koraci su od vježbanja pa do operativnog člana, znači. Evo, i od malih nogu zapravo se kreće. Evo, tu baš imamo dvojicu momaka, znači, koji su trenutno pripravnici, spremaju se za postati, znači, položiti tečaj, postati operativni članovi i biti dio od nas, pa evo, ako možete, slobodno možete njih pitati kakvi su njihovi dojmovi. Evo, to ćemo definitivno napraviti. Evo, kako se zoveš za početak? Marko Grbeša. Evo, Marko, zašto si ti odlučio postati vatrogasac?
Pa tu sam dolazio igrat PlayStation i pita me jedan član hoće li se učlaniti. Mm-hmm. Rekao sam da hoću i pitalo me hoću raditi vježbe i na to sam pristao. I onda mi se tako svidlo i nastavio sam. Evo, to je bilo ima 3 godine i sve do sad. Evo, jel te mogu ja zamoliti isto za predstavljanje, kako nas ti zoveš? Ivan Bašić, evo, mene su moji roditelji uvukli u ovo. Ja sam ovdje dolazio malih nogu i eto, zavolio sam to i to je to. Je li ovo je adrenalinski posao, je li to isto bio jedan od razloga zašto ste se prijavili? Je, ima puno adrenalina i ono, nezgodno je malo, tako tu. Eto, momci, hvala vam puno, mnogo sreće, nadam se da ćete i postati budući vatrogasci. Hvala. Hvala lipa. Eto, toliko od nas iz Solinskog vatrogasnog doma. Nadamo se kako će naši solinski vatrogasci imati što manje posla ovoga ljeta. Toliko od nas. Operacijom rene i ugradnjom multifokalnih leća po najvišim svjetskim standardima možete se zauvijek riješiti naočala za blizinu i daljinu za svega nekoliko minuta. Bezbolno i u lokalnoj anesteziji. Budite mladi i poboljšajte kvalitetu života. Specijalna bolnica Sveti Vid, Dobračina 27, Beograd. Koji pametno organiziraju i uspješno rješavaju problem odlaganja stvari, pravi su izbor za vašu dnevnu sobu. Pronađite vašu idealnu kombinaciju među našim modelima. Ambijenta Regali. Antibakterijski hand gel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. I evo nas natrag. Moj drugi posljednji gost danas je gospodin Eno Munitić, organizator 10. po redu Omiš Gitar Festa. Gospodine Munitić, prije svega hvala vam puno, dobrodošli u emisiju. Hvala vama na pozivu, pozdrav svim gledateljima Rada, oprostite, televizije Dalmacija. Evo ovako, gospodine Munitić, unatoč koroni, unatoč cjelokupnoj situaciji, Omiš Gitar Fest je započeo, startao ovu srijedu, da. Jedan od rijetkih zapravo festivala što u Hrvatskoj, a možemo reći čak i u Europi, u ovom dijelu Europe. Pa je, ove godine stvarno je jedan od rijetkih koji se uspio uopće održati. Uglavnom su ili otkazani, ili su odgođeni, ili su otišli online. Mi smo odlučili zadržati formu da se ipak održi. Usprkos svim nedaćama koje su nas pogodile. Održavamo ga jednog malo skromnijem izdanju, ali mislim da po svojoj kvaliteti sigurno neće zaostati za ovih 9 prethodnih. Dakle, niste se odlučili kao i mnogi ove godine za kulturu online? Ne, zato što smatramo da Hrvatsku, Dalmaciju i Omiš se mora doživjeti. Mm-hmm. Mora se udahniti i vidjeti i okusiti i čuti zvuk mora, zvuk prirode, zvuk cvrčka na plaži. Jednostavno, kad odete kući s takvim dojmovima, ovih se vraćate. Tako je. No, ove godine ste isto prilagodili se malo ovim okolnostima. Zapravo, okrenuli ste se više domaćim izvođačima. Da, to je točno, s obzirom na smanjen proračun, ali nismo, kao što sam rekao, smanjili kvalitetu, imat ćemo fantastične izvođače, to su sve laureati međunarodnih natjecanja, domaćih natjecanja, državni prvaci i imat ćemo nekoliko svjetskih ekskluziva koji ćemo na jedan adekvatan način ispromovirati i
poslati pravu poruku u svijet. Definitivno, već ste sad poslali uopće organiziranjem ovog samog festivala unatoč ovim okolnostima. Evo, u srijedu je započeo taj prvi dan solistički koncert u Gabrijele Brajičić. Kako je prošlo, kakav je bio odaziv, kakve su reakcije ljudi? Pa, usudio bih se reći da smo napravili mali omiški Woodstock. Bilo je baš predivno zato što je bilo na prostoru te naše nove kamene klupe koje smo prošle godine postavili na velikogradskoj plaži. Da bi poštovali ove sve propise, higijenske, socijalne, ljudi su došli na šugamanima, bili su propisno udaljeni, sjedili na trave, lijepo uživali u koncertu. Profesor Vlade Brzović i Gabrijela Brajičić su imali jedan fantastičan koncert, preko 2 sata divne pjesme, uz stvarno sjajnu podsjećenost i ono možda što mi je najbolje od svega, a to je onaj trenutak kad su se svjetla ugasila, ugasio se razlaz, da smo svi ostali tamo, da se opet gitara uzela u ruke, da se sviralo do ranih jutarnjih sati, pjevalo uz gitaru i to je zapravo poanta, druženje, to je ono što ostaje i što ljudi pamte. I definitivno ljudi su se zaželjeli takvih događanja ovo ljeto i nakon svih ovih mjeseci. Ma je, ja sam siguran da će na večerašnjem koncertu, na kojem će nastupiti ponajbolji mladi hrvatski klasični gitaristi, to su uglavnom bivši sadašnji učenici osnovne glazbene škole Lovro Plemeniti Matačić iz Omiša, laureati preko 50 međunarodnih natjecanja, državnih natjecanja. Oni će izvoditi samo hrvatske skladatelje, znači to će biti koncert klasične glazbe. Ja sam uvjeren da će sva ta, ja ih zovem djeca, dozvolite mi, da će ta djeca stvarno napraviti jedan divan ugođaj, da će se svi kući vratiti onako zadovoljni i sretni. Dakle, ovaj vikend u Omišu će biti zabavno, dakle petak, subota, dvodnevni je program. Što nas očekuje u subotu? U subotu je zapravo vrhunac festivala. Usudio bi se reći na ovom gitarističkom nivou jedan svjetski događaj. Poznati naš gitarist Petar Čulić je napravio fantastičan projekt, a to je da je zamolio 10 ponajvećih svjetskih skladatelja za gitaru, da sklada jednu skladbu povodom za njega, znači posvećene njemu, ali povodom 10 obljetnice Omiš Guitar Fest. To je jedinstven projekt u svijetu, to je do sad niko nije nešto slično napravio. Uglavnom se ti festivali, svi koji se održavaju, pa ako imaju jednu skladbu, to je super. A mi imamo 10, znači proizvedbu 10 novih skladbi. To će sve biti snimljeno, a iznad svega, mislim, u tim gitarističkim klubovima to je pobudilo veliko zanimanje. I sve ta djela će biti objavljena na našem oficijalnom službenom YouTube kanalu. Stalo me vuče na engleski. Moram se prišaltavati. U svakom slučaju... Možda je mnogo turista došlo na sami prvi dan. A da, moram uglavnom na koncertu, stalno engleski, hrvatski. Počeo sam razmišljati na drugom jeziku. Ali dobro, u svakom slučaju, Petar, jedinstven svjetski događaj. Ja se nadam da je to samo početak. Da će označiti početak i renesansu još jednog razvoja klasične gitare, da će pobuditi, zato što klasična gitara, da bi se razvijala, mora proširiti repertoar koji je neosporno jako malen i svi uglavnom sviraju ista djela. I na ovaj način mislim da će Petar učiniti jedan veliki korak naprijed i ja se nadam motivirati mnoge gitariste širen naše kugle zemaljske, da možda izaberu i stave na svoj repertoar neke od tih dijela i da na taj način dalje razvijaju gitaru uopće kao instrument. Eto, kako je vama bilo organizirati zapravo festival u ovim okolnostima? Kako vam prilagođen? Nadam ćete samo mrio, smijat ću vam reći nikada lakše. Opa. Objasnit ću vam razlog, zato što imam već to u malom prsu, radim to godinama, a s druge strane, nema veze što smo ostali bez potpore grada, ali imamo, svi ostali sponzori su nas podržali, prate nas, zahvalan sam beskrajno na tome, a mislim zbog pandemije, da ne bi se krivo razumili, ali mi se borimo, malo smo smanjili program, nema natjecanja, nema majstorske radionice predanja. I onda nam je automatski puno lakše organizirati koncerte, to je meni u malom prstu i šale. Sami ste rekli, prošle godine smo imali prilike vidjeti te majstorske radionice natjecanja, pa možete li malo reći o čemu je tu točno?
Pa jedinstveni smo festival u svijetu što radimo natjecanja u ne samo klasičnoj gitari, kako uobičajeno, već i akustična gitara i glas te električne gitari. Svake godine nam dolazi preko 300 natjecatelja iz cijelog svijeta, jako smo na to ponosni, imali smo internacionalne pobjednike, čak iz dalekog Tajvana, iz Meksika, od svugdje ljudi dolaze. To je stvarno jedno fantastično natjecanje, van turističke sezone, punimo kapacitete grada Omiša. Svima je zapravo bolje, ma više avio karata, više avio gosti, na njih smo orijentirani, ljudi dolaze svugdje i vraćaju nam se ko gosti u tijekom sezone. Ovo je, za razliku od ove godine, gdje je samo, kažem, koncertni program. Što se tiče radionica, članovi ocjenjivačkog suda su eminentni evropski svjetski gitaristi, koji u slobodno vrijeme, kad nisu u žiriju, oni vrše predavanja ili, kako mi to volimo reći, majstorske radionice, jer ih smatramo majstorima. I one su jako posjećene, tu svako može nešto naučiti. To radi jedan Vlatko Stefanovski kojeg svi poznaju, pa nadalje svi koji nam dolaze kao rado viđeni gosti, a Vlatko je zasigurno naš prijatelj već i domaćin koji je tu se udomačio u Omišu. Eto, 10. po redu Omiš Guitar Fest, koja je bila zapravo onako nekakva početna ideja. Kako je došlo zapravo do iniciranja ovakvog festivala? Gledajte, ja sam putao puno po svijetu, član sam ocjenjivačkih sudova na mnogim festivalima i sam sam sudjelovao kao natjecatelj dok sam bio mlađi. Jedna sam pratio ovaj situaciju i shvatio sam da raditi festival u velikom gradu nije dobro zato što je problem veliki transporta, komunikacije i ljudi se rasprše. Kad ste u malom gradu, onda ste svi tu nagomili, to je ono najbolje, tu se rađa kritična masa da se svi zajedno družimo, da sviramo i onaj off program koji je meni uvijek najdraži kad se svi opustimo nakon samih koncerata i službenog programa. I tako rodila se ideja uz pomoć, zapravo krenuo sam malo raditi Male žice Dalmacije tu u Splitu, jedan mali festivalčić i onda mi je Tereza Kusanović, koja je bila tadašnja, ako se ne varam, dogradonačelnica grada, rekla, pa daj Neno, što radiš, živiš u Omišu, Omišanin si, zašto radiš u Splitu, pa daj dođi u Omiš. Ja sam rekao, ajde, idemo probati i krenili smo. Prije gotovo 11 godina smo krenuli taj projekt, malo po malo skromno i moram priznati to, kad smo mi krenuli, nije bilo gotovo nijednog festivala u okolici. Onda su ljudi vidjeli, kad može Mali Omiš, možemo i mi. Onda su se rodili drugi veliki festivali koji su krenuli za nama. Veliki grad, hoću reći, poput Zagreba recimo, i tu su, sad imate gotovo u svakoj županiji u Republici Hrvatskoj festival, Istra je vrlo pametna, oni su uvijek ispred nas, imamo svaki mjesec jedan festival. Jer onda proširuju turističku sezonu, vrlo pametno rade. I hoću vam reći da mi smo to u Omišu zamislili i van turističke sezone, samo da lete na avioni, to nam je najbitnije, da nam dođe što više gostiju, da se dobro zabavimo. Tako je. Nešto naučimo svi, uživamo u dobroj glazbi i da nam se onda oni svi lipo vrate u sezoni i budu gosti. I to je to. Eto, koliko je ta scena zapravo razvijena, jaka, sami ste mi zapravo dijelom odgovorili na pitanje ovdje kod nas zapravo u Hrvatskoj, usporedbi naravno globalno gledajući. Ma gledajte, mogu vam kroz godine, 90. godina ste imali možda u Europi 2-3 natjecanja i onda je došlo do jedne velike ekspanzije u 21. stoljeću, ono da nevjerojatno. I zadnjih 10. godina, kažem vam, evo gotovo svaka županija u Hrvatskoj, onda se to sad proširilo na cijelu regiju, znači Crna Gora, Bosna, neću uopće govoriti ove zapadne zemlje, to je u Italiji, možete misliti kako, jel? Sam u Italiji, sam već 17 godina član ocjenjivačkog suda na veliko natjecanju i to napratim i tamo dosta njihovu scenu. Ali želim vam reći da drago mi da se gitara razvija kao instrument, sad prije svega gitarista. Dajem svoj jedan skroman doprinos ovdje. Osjećam se da sam dio ove zajednice i želim pridoniti na neki način da svim tim našim građanima bude bolje. Znači, od toga žive restorani, maloprodaja, iznajmljivači apartmana, hoteli i sretni smo. I svi se dobro zabavljaju. Ma svima dobro, pa eto neka bude taj neki kohezioni element uz potporu grada, županije, ministarstva kulture, koje nas stvarno svi 10 godina prati, bez koja smo im zahvalni na tome, i ostali sponzora koji su prepoznali Omiš i taj Omiš Guitar Fest koji je jedan kvalitetan projekt. Eto, gospodine Munitić, hvala vam puno na dolasku i mnogo sreće danas i sutra.
Ne sumnjam, to su sve sjajni mladi gitaristi, pozdravljam i želim svima večeras super nastup. Jedva čekam doći i poslušati taj koncert i pozdrav svim gledateljima TV Jadran, da se ispravim što sam rekao, ima lapsus na početku, ali znate sami, evo danas kad ste me zvali nisam zna ni koji je dan, a to je tako, život. Tako je. Ravnatelja festivala, šta ćete? Oprostit ćete mi, ja? Naravno, hvala vam puno još jednom. Bog dođenja. Hvala. Kaban svoj, dida moj, sve me boli tilo traži, rakijon me sveg namaži, kao kad sam dite bija ja. Da mi bude miran san, baci na me kaban svoj, dida moj, bolestan je unuk tvoj. Dida moj, dida moj, me boli, ti ga traži, rakijom me sveg namaži, kao kad sam dite bija ja. Da mi bude miran san, baci na me kapo dan, dida moj. Dida moj, dida moj, ode mi je zima, daj mi kaban svoj. Dida moj, dida moj, bolestan je unuk tvoj. Žbokom, draga moja, žace, ti riži me. Žbokom, draga moja, žace, ti riži me. Pan Istraje, pan Istraje, drivo, a prazi su sta, prazi su stine. I opet ću se vrati da te zelja mine. I opet ću se vratit da te zemlja mine. I
I eto, poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije Zdravi bili Dalmacijo. Ostanite uz program Televizije Jadran, slijede vijesti i zapamtite, ostanite odgovorni. Lijep pozdrav!